Hrvatska je najljepša u zoru, kad sunce rasvijetli plodne ravnice i gorske vrhove i najmodrije more. Kad se vidi bistrije i kad se ne može nego pomisliti, Bože, kako je lijepa ova zemlja. Hrvatska je najljepša u zoru, kada ustaju svi oni koji misle da se baš zato može i mora bolje. I da nam ovaj komadić Europe pruža neviđene mogućnosti. Izborimo se za novi dan, u kojemu će zaista i biti bolje. Imamo plan. Poštena plaća za pošten rad. Ljudima treba posla i kad rade da ih se plati. I to je sve. Hoćemo li to ostvariti? Da li obećajemo čuda preko noći? Ne obećajemo čuda. Probat ćemo ostvariti. Treba će nam neko vrijeme. Politika je uslužna djelatnost, ali ne uslužna djelatnost u kojoj mi dolazimo sa računom, nego građani nama dolaze sa računom za usluge koje smo mi radili. Po tome će nas vrednovati. Hrvati, Srbi, sasvim sve jedno. Za nas tu razlike nema. Dragi prijatelji, da ne dužimo, sam rekao da neće biti govorancija, rukovao sam se sa svakime, još ću jednom, ali to, od toga nemate ništa od naših rukovanja. Iba, iba. Jedino ako ovdje donesemo šansu, posao i novac. A to će biti teško, dodat ćemo sve od sebe. Živjeli. Ovaj plan 21 je upravo to, dijalog s građanima. Obrazovana radna snaga je ono gdje smo mi konkurentni. Svaka treća kuna završava u džepovima onih koji su je stvorili, a dvije trećine u džepovima kapitala. Najveće kršenje radničkih prava je nezaposlenost. Ukinuti ćemo povlaštene mirovine saborskih zastupnika. Što moramo riješiti jeste ogromna nelikvidnost. Glas za našu koaliciju je glas za istinske promjene ove zemlje. Imate vodu, jer voda je život. Vama je uskraćeno pravo da imate struju i to je život. E to je ono što mi nudimo. Nudimo sasvim normalne stvari koje pripadaju svakom stanovniku Republici Hrvatskoj. Bez obzira na njegovu vjeru, bez obzira na njegovu naciju, bez obzira na to kako misli i koje stranačke boje. Zato
čestitati vam na vašem strpljenju i na vašem ponosu. Sve ono što je gotovo akumulirano u vašem načelniku, poštenom, čestitom čovjeku, koji je došao ovdje s papirima, otvoreno vam govoreći. On neko ne razumije tu situaciju, može reći, ma što ovaj sada, u čemu on to priča? Priča o vašoj svakoj pojedinačnoj muci. Priča o onome, o njegovoj želji da promijeni nešto u sve one dugove, svo ono zlo u koje ga je uvalilo na sve vas. Prijašnja vlast, a centralna vlast kažnjava vas svih zato što ste izabrali druge. Morat ćemo shvatiti i prihvatiti da je put do uspjeha samo put onih koji široko razmišljaju, koji su otvoreni, a koji nisu mali i skučeni u sebe. To je u krajnjoj liniji bila i povijest vašeg grada. I svih uspješnih gradova ovdje na obali, u ovih skoro 1000 km. Trgovina, ideje, otvorenost i stroga pravila. Ova katedrala ovdje nije bespravna gradnja. Ova katedrala je trijumf reda, pravila i ideja. Samo je to moglo izgraditi. I to je povijest vašeg grada. To je povijest hrvatskog uspjeha. Red i pravila. I naš put, shvatimo i to, naš put, put Hrvatske, je teži put. On je u povijesti bio težak. Nije ovo more i ova obala uvijek bila prednost, nego nedostatak, glad i studen. Naš put do države je teži put. Neki su nakon 990. bez rata, bez krvi, uz malo znoja i puno sreće dobili državu. Mi smo državu skupo platili. Ja ću samo za kraj podsjetiti vas, jer moram to uvijek napraviti u Šibeniku, u ovome gradu, na Vicu Vukova, našeg kolegu iz SDP-a, koji je čovjek koji je bio meni uzor. I on je rekao, jedne će se noći lude zapaliti u nama vatre, čudit će se moje kale kako zanos nosi ljude. Srce jednom mora planut za sav život, za sve dane, mora jednom nakon tuge, šta, vjetar nosit naše lađe. I neka povede ovaj brod u pravome smjeru, neka krene Kukuriku koalicija, pobjednička lista, broj 22 u 9. izbornoj jedinici. Guitar.
Platforma za bolju Hrvatsku. Program nije shopping lista. Program je život. Mi odlučujemo, mi odgovaramo za svoju sudbinu i u zdravstvu, i u gospodarstvu, i u poljoprivredi, svugdje. Ovi izbori su, ponavljamo to stalno, borba za povjerenje, za dobru ljudsku vjeru. Želimo napraviti velike stvari, želimo promjene, imamo ljude, treba nam podrška hrvatskih građana.